ključno strateško pitanje i strateškoj problematici Hrvatske, da se između ostalog jel, pozovu i ljudi koji se s tim bave cijeli život i koji puno svojih radova, predavanja i tako dalje najavljuju ovo što se među ostalog danas događa. Svi ste zapravo vidjeli što se dogodilo u popisu stanovništva 2021. godine, depopulacija ukupnog stanovništva gotovo na razini 400 tisuća. Međutim, to i nije, ja bih rekao, i najgori mogući pokazatelj. Nakon toga je uslijedio podatak o prirodnom kretanju stanovništva, odnosno bolje reći o prirodnom padu za 2021. godinu i mi koji se s tim bavimo dugo godina smo ostali zatečeni zapravo da je razina prirodnog pada prešla 27 tisuća ljudi. Sad si zamislite zapravo da 27 tisuća ljudi u Hrvatskoj umre više nego što se rodi samo u jednoj godini. U posljednjih dvije godine to je gotovo na razini 50 tisuća, a između dva popisa preko 170 tisuća ljudi. Sad gledajte, dakle u ovoj situaciji kad imate takav nevjerojatan, tako kako bih rekao, demografsku kataklizmu, gotovo da nemate ozbiljnijeg, ja bih rekao, odgovora na ovo što se događa i gdje zapravo Hrvatska nestaje pred našim očima i gotovo bih rekao da ta problematika demografska i ta silina zapravo depopulacije prirodnog pada izravno utječe na sve temeljne sustave na kojima počiva država. Gotovo bih rekao da nikakvih ozbiljnih dakle, pomaka nismo vidjeli jer se očekivalo zapravo nakon ovakve slike katastrofalne da se već drugi dan donese odluka o provođenju demografske revitalizacije Hrvatske po oba modela, po modelu zapravo klasične populacijske politike stimuliranja rađanja i po modelu selektivne migracijske politike. Imamo primjer dviju zemalja koje smo mogli slijediti, to je Izrael i Irska, koje zapravo, ja bih rekao, u najboljoj varijanti i po najboljim modelima provode upravo ovo što sam rekao. I umjesto da prihvatimo zapravo takve koncepte, mi to mirno promatramo. Ono što još mene posebno iznenadilo, iznenadava činjenica da mi gotovo, dakle, da smo pomaknuli zapravo iz društvenog, političkog, gospodarskog, financijskog i svakog drugog života Hrvatske, hrvatsko iseljeništvo, zapravo nevjerojatno hrvatsko bogatstvo koje mi imamo, dakle, izvan Hrvatske, po puno osnova, dakle, po financijskim potencijalima, dakle, gospodarskim, akademskim i tako, pa i demografskim, i čak što više, mi koji se bavimo s time tvrdimo da je hrvatsko iseljeništvo, dakle, temeljni osnova ukupnog razvoja Hrvatske, pa ako hoćemo baš i opstanka Hrvatske. I u takvoj cijeloj situaciji mi smo danas, odnosno mi smo ovih dana vidjeli zapravo da je izvršna vlast krenula na oporezivanje hrvatskih iseljenika, zanemarujući činjenicu da ti isti iseljenici na godišnjoj razini šalju u Hrvatsku preko 20 milijardi kuna, što je cifra veća nego što su sva moguća strana ulaganja u Hrvatskoj. I ta cifra je takva zapravo da čuva socijalni mir u Hrvatskoj, da se kroz dodatnu potrošnju, između ostalog puni proračun i tako dalje, dakle to bi nam mogli financijeri lako objasniti. Međutim, usprkos toga mi krećemo zapravo na oporezivanje tih ljudi, čak nismo bili u stanju između ostalog donijeti ugovore ili potpisati ugovore sa svim zemljama, kao što smo potpisali sa Njemačkom, tako da oni koji rade u Njemačkoj nisu zahvaćeni zapravo tim duplim oporezivanjem. I to zapravo pokazuje dakle, nevjerojatan odnos prema, ja bih rekao, ključnoj strateškoj problematici Hrvatske. A s tim da ta problematika, s obzirom da smo evo ovdje, nije pitanje političko, nije pitanje religijsko, nije etničko, svjetonazor itd. To je naprosto ključno strateško nacionalno pitanje oko koje bi trebalo postići konsenzus praktički sve političke opcije kojima je interes naravno budućnost Hrvatske.